Evo završno ću pokušati sumirati naše današnje rasprave, dakle u ime zeleno-lijevog bloka. Kao prvo, ponovit ću, mi smatramo da nema nikakvog razloga žurbi. Ako se čekalo do sada, prošle su godine i godine, pričekajmo onda da se izradi nacionalni plan za razvoj kulture i medija kako bismo znali kamo se stremi, što treba mijenjati, što se treba reformirati, da znamo koje su analitičke podloge, pa onda krenimo u izradu svih potrebnih novih zakonskih rješenja. Nakon toga naglasili smo nekoliko puta potrebu izrade dvaju zakona za ova vrlo zahtjevna polja, govorim znači Zakon o financiranju javnih potreba u kulturi i kulturnim vijećima i Zakon o financiranju i upravljanju javnim ustanovama u kulturi, jer ovakav naslov u kojem uopće nema upravljanje javnim ustanovama u kulturi, mislim da naprosto nije, kako bih rekla, za to prevažno polje, naprosto je neprihvatljivo. Nadalje, smatramo da nije dobro da su kulturna vijeća vezana uz mandat ministra, ministrice, čime se smatramo u mnogome oslabljuje njihova neovisna pozicija i smatramo da im se treba vratiti mogućnost da u ključnim pitanjima kao što su dodjela sredstava ostvaruju utjecaj na konačne iznose za predložene programe. Problematizirali smo uvedenu iznimku koja se donosi na dodjelu sredstava bez javnog poziva zbog žurnosti djelovanja uzrokovanog događajem koji prijavitelj nije mogao predvidjeti, jer se nigdje ne navodi koji su to konkretno događaji i problematizirali smo i visinu postotka 5% ukupnih sredstava za programe i projekte. Mislimo da o tome treba još dobro promisliti. Ne slažemo se sa nedovoljnim propisivanjem uloga upravnih vijeća, bez obzira na Zakon o ustanovama koji sam sad konzultirala. Neophodno je bar navesti da upravno vijeće nadzire rad ravnatelja ili ravnateljice, a naročito je potrebno izrijekom vratiti u zakon da upravno, u ovaj prijedlog zakona, da upravno vijeće provodi natječaj uz mišljenje stručnog vijeća ukoliko je oformljeno i uz mišljenje kulturnih vijeća. U Zakonu o ustanovama piše da upravno vijeće provodi natječaj ako drugim zakonom nije drugačije određeno. Znači da je potrebno ovim zakonom to pobliže odrediti, jer jest neprihvatljivo da samo ministar ili gradonačelnik ili načelnik biraju ravnatelje, jer je upravo to povratak u direktno političko postavljanje koje smo imali u nekim bivšim vremenima. Također smatramo da treba unijeti da upravno vijeće na prijedlog ravnatelja i uz suglasnost stručnog vijeća i uz mišljenje stručnog vijeća ukoliko postoji predlaže programe i projekte za javno financiranje. Svakako smatramo da je potrebno preciznije odrediti broj i način biranja kod upravnih vijeća od 5 članova za članove iz kuće. Dala sam primjer dvorane Lisinski filharmonije, kako bi omjer bio 3-2, a ne 4-1 i da se precizira način biranja ta dva člana iz kuće po uzoru na Zakon o kazalištima. Zalažemo se također da se omogući da članovi upravnog vijeća budu istaknuti radnici u kulturi. Ponovit ću, postoji niz umjetnika kojima su njihove diplome, njihov rad i postignuća priznata i od javnosti i od struke. Zaista se protivimo tome da dosadašnji članovi kulturnog vijeća nakon eventualnog donošenja ovog zakona ostaju u svojem mandatu, naprosto zato što je osnovni razlog za donošenje ovog novog zakona navedena promjena obuhvata kulturnih vijeća i izmjena njihovih naziva. I zato završno apeliramo ipak da se posluša struka. Apeliramo da se zaustavi ovaj proces donošenja ovog konkretnog zakona i da se pričeka donošenje strateškog plana koje i onda nakon toga u široj koji javnoj transparentnoj raspravi pristupi izradi svih potrebnih zakona. To je način na koji ćemo dobiti zakone koji će biti prihvaćeni i od struke i od kulturnih radnika, dakle i od umjetnika, i zato pozivamo ministricu da čuje glas struke i javnosti za naše i svoje dobro.